Assalamu alaikum i lijep pozdrav, dobrodošli ponovo na YouTube kanal negdje u Bosni. Evo, nakon nekoliko vremena ponovo sam odlučio da posjetim neka mjesta ovdje u našoj lijepoj Bosni. Tešan. Koliko je to sati? Pa razvoni sat na sat, kur. Ovdje se može malo sjediti. Tunel. Sad ja zapjevam, ne znam pjevati. Kaže ulaz kroz kul, da bi ušao, moraš proći kroz kul. Aman jara. Neki čoškovi. Nekad se prodavali suveniri. Ovdje imaju vrata za šta su vrata? Domaćine! Nema domaćina. Ovamo nećemo poslije. A preskočili smo 3-4. I naša. On reče kule su otvorene na film. Evo je kubura, tankera, to je čovjek kad nosiš, mora sad to još jedan nositi. Evo ovdje imamo sad neke načine. Zanimljivo, nešto, ima se šta vidjeti. Ovdje je roli nizbrdo, ja ću da napravim još jedan krug, ovako u krug. Da ima što imamo ovo. Idemo dalje da vidimo šta imamo u ovoj dijelu kuli. Roli je već se popeo, on je istražio. Sad zove, eno ga nešto. Nešto je pronašao Roli. Sad će mene uzeti kako ovdje. Dok ja sam sa sobom pričam bez vele. Sreća pa nema uši. Sad ćemo okrenuti kameru pa da vidimo šta ima. Evo ovdje su neki artefakti. Ostaci iz neolita, kasnog neolita, brončana. Keramičke pose. Eno Roli je našao puškarnicu. Ovdje imamo dio neke vojne nošnje. Ovdje su znači ostaci. Ovdje već malo ima ostala takva zanimljiva. Evo rođaka moj, iz kojeg je doba. Ovo su neki rođaci iz kojeg doba, ko će znati.
Tu ima mač iz Griča čak. Tu je taj mač iz Griča. Vrhovi kopljade. Interesantno, nema šta. Zanimljiva tvrđava, velika. Eto, tako roli zarađuje se vap. Ovo je neki novi ulaz. Ulaz za nigdje. Za nigdje, ja? Idemo za nigdje. Kaže, kroz vrata su smile. Ajde, smilno. Dozvon. Ajde, bujro domaći. Piškarnica. Ovdje se... Zanimljivo, evo, svi su prolazi destinacije na tvrđavi označene brojem. Ako se izgubiš, samo kažeš kod kojeg si broja bio. I garant te neće pronaći. Malo tešnja, malo zore. Iznad tešnja. Selam i pozdrav. Evo nas u tešnju, negdje na tvrđavi. Ovamo nećemo još ulaziti, ovamo ima puno neka ekskurzija, djeca. Vjori se zastava Bosne, evo meni nema Bosne. Vidimo još što. U ovom dijelu Tešanski imamo sto za pečašenje. Ovdje imamo neki povelja kojom je kralj Tvrtko potvrđuje mir između Radoslava Pavlovića i Dubrovčana. Dobro. Evo što ima još od povelja. Dobro. Evo ima povelja, ima povelja. Pismo kralja Stjepana, mašala, nečega nije. Kralj Tvrtko govor pred Dubrovnikom. Proti svi osim kraljice Marije. Eto, kraljica Marija pravila probleme po žensko. Vidimo što ima ovdje. Povelja kojom ban Tvrtko prvi koji Tomac oslobađa Dubrovčane od carine. Šta je reći Tvrtko? Dobričina bio. Latinska povelja bosanskog kralja Stjepana. I ovdje još ima neki povelja. Ban. Koji je ovo ban? Matej Ninoslav. I ovamo imamo još. Ovdje su neki pečati. Pečate smo zaboravili. Evo i ovo su pečati Stjepana. Ostoje, Kralja, Dabiše, Kotromanića, Tvrtkov drugi Kotromanić. Nema čega nije. Zaista je treba posjetiti. Evo je kralj Tomaš. Sad ulazimo u još jednu prostoriju. Broj 15, ako zalutamo.
Možete nas pronaći u prostoriji broj 15 u kojoj se nalazi. Evo, Elvir hoće da nešto poštambilja. Evo, Roli nešto ispisuje. Ispunjava neke papire. Sad će da popečati, počepati. Počepati, popečati. Počepati. Ode Roli da vidi ima se šta popiti. Ovo je prostorija gdje su novci ostavljeni. Stan. 10 novaci. Evo novaca, maša, ima ako hoćeš. Evo i nalaš neke pare. Sad ćemo naći. Evo Roli je se zagleda u pare. Evo 876. Ovo sve koruna, čuj. Mašala, koji su novčanice koruna. Kad je trajaće koruna, sudeći po novčanicama još 10 godina na. Ali kakav je sad ovaj novac. Kajba sultana Murata. Da ima što piše. Treba to bati dešifrati. Možda ne manje više. Evo ga novčanice osmanskog razdoblja. Papirne novčanice iz osmanskog razdoblja. I to iz vrijeme sultanata Omera. Murata nije Omer. Murata V. Ovo su kovanice 20. stoljeća s prostora Bosne i Hercegovine. To je skoro bilo. A što se tiče novčanica Austro-Ugarske monarhije, tu je korona. Ovdje imaju svjetske novčanice 20. stoljeća. Ovo su prve polovine 20. stoljeća. Polovine 20. stoljeća. Ovdje smo skoro 20. svih. I evo, sišli smo sa Tešanske tvrđave.